Doživljavam ga ne samo kao priznanje, nego prvenstveno kao obvezu i odgovornost. Da ne samo na ovaj dan Europe koji danas slavimo, nego u svakom danu, u svakom sekundu mijenjamo Bosnu i Hercegovinu na tragu europskih vrijednosti u prosperitetnu i stabilnu zemlju. I samo jednu rečenicu kao poruku želim. Što se je promijenilo u odnosu na prošli dan Europe u ovih godinu dana? Desila se povijesna i strateška promjena. Europa je zagrlila Bosnu i Hercegovinu na njenim granicama, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Hvala Bogu da i Srbija i čitav region ide tim smjerom. Nema više opravdanja za nas političare da nestanemo na europske tračnice i da zauvijek podvučemo crtu pod ratove i konfrontacije. Dosta je bilo stradanja, vrijeme je za harmonizaciju naših identiteta, da usklađivanje različitosti za izjednačavanje prava i u kolektivnom i individualnom smislu, otklanjanje diskriminacije i poruku ovo je naša zemlja na najljepši europski način. Ja sam uvjeren da dolazi takva politička generacija, takvo civilno društvo, takvi stupovi društva koji će te poruke realizirati. Još jednom hvala od srca.